Dobro jutro svima. Dame i gospodo, želim se osvrnuti na jučerašnju konferenciju za medije predsjednika Vlade Andreja Plenkovića. Da živimo u društvu funkcionalne i vitalne demokracije, onda bi ta konferencija u javnosti izazvala skandal, jer je gospodin Plenković govorio da će naložiti policiji i tajnoj službi SOA-i da utvrde tko su poticatelji na mržnju. Tajne službe su takvu vrstu posla obavljale za vrijeme komunističkog režima. A kako je gospodin Plenković spominjao i europske vrijednosti, podsjetit ću ga na te iste vrijednosti. To su vladavina prava, jednakost pred zakonom svih građana, sloboda medija. Europske vrijednosti ne poznaju nedodirljive pred zakonom. Velika većina hrvatskih građana pak zna da postoje nedodirljivi u Hrvatskoj, a to su vladajući političari, vodeći mediji, ne obični novinari naravno, te pravosuđe. Plenković postaje svjestan da nezadovoljstvo ljudi postaje sve veće, te da hrvatski građani osjećaju prijezir prema tim elitama koje provode korupcijsku politiku te sprječavaju da institucije rade svoj posao. A evo vam i konkretnih primjera europskih i hrvatskih stvarnosti. Za razliku od Plenkovića koji me je paušalno vrijeđao bez navođenja konkretnih činjenica, ja iznosim argumente. Svi se sjećamo afere koju je imao bivši njemački kancelar Helmut Kohl, a u kojoj je bila riječ o netransparentnim stranačkim donacijama. Znači nije bila riječ o korupciji, niti o nezakonitim radnjama. U rasvjetljavanju te afere odmah se uključila njegova stranka, a kako Helmut Kohl nije htio surađivati sa stranačkim povjerenstvom, u rasvjetljavanju afere bio je primoran podnijeti ostavku na mjesto počasnog predsjednika CDU-a. To znači europske vrijednosti su utvrđivanje činjenica, poštivanje zakona te vladavina prava u kojoj nema nedodirljivih. A pogledajte što rade vladajući u Hrvatskoj. Imamo aferu Vjetropark Krš-Pađene. Šteta koja će za hrvatske državljane nastati je 2 milijarde i 200 milijuna kuna, gospodo. Obveza da se to raspravi u Saboru zajamčena je i Ustavom, kao što je zajamčena i saborskim poslovnikom. Unatoč tomu Branko Bačić i drugi HDZ-ovci mrtvi hladni kažu kako oni to neće dopustiti. Znači za njih Ustav ne vrijedi. To je jedan dio skandala, a drugi dio skandala je oni time štite korupciju i to javno kažu. I sada mogu nabrajati u nedogled, od Janafa do Tedeschija i Todorića, o kojima sam i govorila, od suca Turudića do državnog odvjetništva koje radi teledirigirano, a ne prema zakonu. Da postoji minimum političkog odgovornog ponašanja, svi ministri koji su zalazili u Kovačevićev klub su morali već biti smijenjeni, a sudac Turudić je već trebao biti razriješen. Je li se išta dogodilo? Ništa se nije dogodilo. Koju poruku šalje politika ovakvim ponašanjem? Mi možemo što hoćemo, a vi građani ste naši financijeri i još vas i sustavno vrijeđamo. Ta opća nepravda koja vlada hrvatskim društvom stvara kod hrvatskih građana osjećaj nemoći i očaja. Pogledajmo samo Ovršni zakon. Trošak ovrhe u Njemačkoj za dug od 11.000 kuna iznosi 300 kuna. A trošak za ovrhu od 150 kuna duga u Hrvatskoj iznosi 560 kuna. To se ne može drugačije nazvati nego li bezočnom pljačkom. A za tu pljačku postoje odgovorni. Odgovorni za taj sramotni Ovršni zakon nisu marsovci ili vilenjaci, već političari koji su ga izglasovali i koji ga provode, HDZ i SDP. I kad se Plenković poziva na to da je dobio izbore, onda treba jasno reći da na te izbore 55% birača nije ni izašlo. A drugo, u kojoj to europskoj državi postoji toliki broj zastupnika narodnih manjina i u kojoj to državi zastupnici manjina mogu biti i činiti vladajuću većinu? To nije u skladu s Ustavom. Kao građanka i kao majka duboko sam potresena očajničkim i nerazumnim činom Danijela Bezuka i to sam naglasila. Svi ćemo se složiti da nema opravdanja za taj čin. Međutim, činjenica da je Danijelov stric poginuo u obrani Vukovara, a da je prošli tjedan zastupnik Milorad Pupovac, glavni koalicijski partner Andreja Plenkovića, vršio pritisak na pravosuđe kada je javno u Negoslavcima tražio da se ne istražuju ratni zločini koji su počinjeni od Srba i da nitko na to nije reagirao, dovela je veliku većinu hrvatskih ljudi do očaja. A zašto? Pritisak na pravosuđe je kazneno djelo.
Zamislite da sam ja od pravosuđa tražila da nešto ne procesuira. Vjerojatno bih odmah završila u zatvoru. I konačno, Plenković treba biti svjestan da korupcija nije ni lijeva ni desna, već je društveno zlo, a to zlo je uzročnik društvene depresije i siromaštva građana. Iz navedenoga vidimo da ova Vlada sustavno štiti korupciju i to čini potpuno otvoreno i na toliko bahat način koji ljudima vrijeđa zdrav razum. Neću se naravno dati zaustaviti u borbi za pravednu i za bolju Hrvatsku, ni od svih plaćenih komentatora koji me vrijeđaju šireći neistine i lažne konstrukcije. Za mene naime, i to ću opet i opet ponavljati, borba protiv korupcije te pravda i vladavina prava nemaju alternativu. Zadatak SOA je da se bavi ekstremizmom i pronalaženju takvih nekakvih, tako kažem, ćelija. Kako ste vi sebe pronašli u toj priči? Pogledajte, kada idete analizirati nečije izjave, onda ih možete analizirati sadržajno, po dojmu i po kontekstu. Izjava Andreja Plenkovića gdje izdvaja bilo koga, nema veze je li to Šime Šimić, Ante Antić, u kontekstu istraživanja širitelja mržnje. Znate, to su opasne izjave kada predsjednik države izjavljuje da će on naložiti tajnim službama da istražuju gdje je to. Gledajte, kontekstualizirano jest upravo tako i to je problematično. To nisu bezazlene poruke i one su apsolutno izvan konteksta. Dakle, takvu pompu dignuti, pozivati se na Ustav, a čovjek koji krši Ustav sustavno, protuustavno je sastavio i vlast. I onda on ide držati prodike, ignorirajući apsolutno sve te protuzakonite radnje i korupcijske afere i vezivati se na nešto što je apsolutno u neskladu sa demokracijom, to vrijeđa zdrav razum. Što je to? Ima li neko još neka pitanja? Imam ja nešto za reći sa vama. Molim? Sačekat ćemo. Možemo? Evo samo na kraju, zahvaljujem što ste došli, malo je rano, ali tako su vremena. Želim vam svima uspješan dan. Želim samo reći i poručiti s ovoga mjesta gospodinu Plenkoviću i njegovim trabantima da način ponašanja koji je on usvojio u ovoj situaciji nalikuje na dvogodišnje dijete koje pokrije oči ručicama, zatvori se u svoju sobu i pokazuje na neke druge da su oni ti, da su oni krivci za bjelodanu situaciju za koju odgovornost nosi Andrej Plenković i njegova trgovačka koalicija, a činjenica da ne kontrolira stvari najbolje je potkrijepljena sa stavom HDZ-a i vladajuće koalicije da ćemo sutra prekinuti s radom Sabora na 2 tjedna. U ovakvoj situaciji, sa ovoliko točaka dnevnog reda, sa toliko problema, prekinuti rad Sabora na 2 tjedna može samo neodgovorna osoba koja jednostavno ne kontrolira situaciju i definitivno ima jednu vrlo, vrlo tanku većinu u Saboru, iako tvrdi okolo da je pomeo konkurenciju na izborima. Hvala vam. Ima li još neko pitanje? Nema.